Osijek je domaćin svjetskog natjecanja brodomaketara i izložbe maketa brodova. Sudjeluje 110 maketara iz 8 zemalja sa 180 maketa. Makete su sam vrh brodomaketarstva. To su makete kojima je utrošeno sati i sati minucioznog rada i tu se zaista ima što vidjeti. Kako na detaljima same izradbe tih maketa, tako i jednostavno broja koliko ih ima izloženih. Makete se dijele u više klasa, na jedra, na vesla, motorni pogon te po vrsti materijala. Ocjenjivanje kao i svako drugo je uvijek zahtjevno i teško. Ovog puta imamo tri komisije sastavljene od po tri međunarodna suca. Ocjenjivanje je slično kao i u državnom natjecanju, s tim što su propozicije nešto strožije. Hrvatsku predstavljaju 4 modelara, od kojih 2 vrhunska, Mile Bjelić iz Zagreba i Roland Vlahović iz Lovrana, koji je prije 2 dana na natjecanju Crna kraljica u Zagrebu osvojio 3 zlata sa svojim maketama. U Rijeci brani titulu svjetskog prvaka. Tu sam sa 8 brodova, tako da imam 3 ova standardna sa kojima sam već pobjeđivao, ali i 5 novih. Korona je napravila svoje, vidi se da su ljudi bili više doma, imali su vremena i došlo jako puno novih maketa, kvaliteta, top. Iako je konkurencija jaka, nada se medaljama. Što se tiče tehnika, kaže, 3D print je uzeo maha i sam je među prvima počeo koristiti je u izradi maketa, kao i papir koji je posljednjih godina hit. U Rijeci se okupilo 8 reprezentacija, u stvari predstavnika država iz srednje i jugoistočne Europe, prezentiraju modele brodova. U njih je naravno uloženo jako puno truda, volje i rada. Ja čestitam svima koji su ovdje na izložbi, naravno ona se i ocjenjuje, tu su i suci, nadam se da će biti zanimljivo i pozivam sve naše sugrađane, ali i turiste koji borave u Rijeci da posjete ovu vrlo zanimljivu izložbu. Ulaz na izložbu je slobodan do 19. rujna za sve koji će moći vidjeti kako izgleda ocjenjivanje maketa brodova, što će se istovremeno održavati u prostorima Export drva. Very good organized, for example, nazam. Vitrine for the sportsmen, for the men's citizens. Organizatori natjecanja su Hrvatski savez brodomaketara i Centar tehničke kulture Rijeka. Rijeka je i naša županija zaista su primjereno mjesto za održavanje ovakvog svjetskog prvenstva, jer evo, naša pomorska tradicija daje nam sva prava za to. Za vrijeme trajanja svjetskog natjecanja brodomaketara i izložbe maketa brodova, na sjevernom pročelju zgrade Export drva, Vladimir Tomić Mosk izrađuje mural u spomen na ovu manifestaciju, te kako bi se obilježilo 175 godina osnutka Hrvatske zajednice tehničke kulture. Mural nosi naziv "Dogodit će se opet, ali to je u redu".